Prije svega ja moram istaći svoje veliko zadovoljstvo što se Sisačko-moslavačka županija uključila u ovaj prvi reli Moslavine. Mislim da je to prije svega pokazatelj da ova županija promišlja o razvoju turizma, a samim tim i o razvoju gospodarstva. Ovo je prvi reli na području Moslavine, ali ja sam duboko uvjeren da će to postati jedna velika tradicija, jer definitivno sa time ćemo dobiti na popularizaciji ovoga sporta, ali doprinijet ćemo prepoznatljivosti Moslavine, Sisačko-moslavačke županije kao jedne regije u kojoj se zaista ima što vidjeti i što doživjeti.